Igru na igralištu nestrpljivo očekuje i Antonio, koji je kao nedonošče u inkubatoru ostao bez kisika, zbog čega su mu ostale trajne posljedice. U ožujku je počeo dolaziti u dnevni boravak udruge Novi dan. Crkamo, pišemo, igramo se, što još radimo, slušamo glazbu. Od kada ovdje dolazi i druži se s prijateljima, promijenio mu se život. Ne idem idi u školu, kod kuće sam, dolazim tu, ponedjeljak, srijeda i petak. Svaki taj dan s nestrpljenjem očekuje, kaže majka Anđelka. Ovo mu je jedino mjesto gdje on može doći i malo biti sa grupom svojih vršnjaka, maltene, gdje se može družiti. Znači, nema ni jednog drugog mjesta gdje je on prihvaćen kao ovdje. Do dolaska u udrugu Antonio je bio vezan uz kuću jer znaju svi ovi roditelji jako dobro. Njihova djeca, nažalost, nisu svugdje dobro prihvaćena ni dobrodošla. Osim toga, ni društvo ni propisi ne olakšavaju život njihovim obiteljima. Evo ja naime za njega čak ni invalidnost ne dobijem, vodi se kao normalno zdravo dijete. U ovoj je udruzi 50-ak sličnih priča. Meni je drago što su roditelji eto pronašli ovdje neko onako utočište gdje mogu dovesti svoju djecu, gdje niko neće jel, onako zamjeriti ništa, da će to se dijete popiškit, da će prevrnut nešto, da će nešto i na kraju krajeva da njihovo dijete, kao i moje, osjeti što je klackalica, što je vrtuljak, što je igralište gdje može vikati, da ne smeta susjedu. Mnoga će se ova djeca prvi puta ljuljati na ljuljački ili vrtjeti na vrtuljku za 2 mjeseca, kada budu završeni radovi na pripremi zemljišta i kada budu postavljene posebne sprave za igranje djece s teškim invaliditetom. Jer udruga je uz pomoć dobrih ljudi sprave kupila i izgradila terasu, ali sada treba urediti površinu za igralište. Kako bi to bilo što prije, grad Osijek, vodovod, sportski objekt i Unikom će pomoći da se uredi ovaj prostor, kako bi se pružila mogućnost da djeca koriste i vanjski dio prostora. Prema tome, grad će biti partner kao i gradska poduzeća da učine ono što je potrebno kako bi ovaj prostor zablistao u punom sjaju. To je ono što najmanje može grad u ovom trenutku učiniti. Ovo je stvarno udruga hvale vrijedna, stvarno se sa ovim poslom treba baviti, ovim ljudima treba stvarno čestitati na ovome što rade i sigurno će našu podršku imati, bez obzira koliko je velik posao. Za izvođenje će radova trebati 60-ak dana, što znači da nakon godina čekanja ova djeca trebaju biti strpljiva još malo.